I kaže, a iši radi Allah, onda, e sad ćeš ti nju da čitav, jel ta njiš, ova razbila, sad ćeš nju čitav, a ovaj tebi, evo, jel, ostaje ti. I tako je, riješi. Bez, znači, vrijeđanja, bez udaranja, bez pravljenja od toga neke situacije koja nije, kao što je čiji slučaj kod nas, da znamo napraviti od ničega problem u životu. A nakon toga nismo spremni da se to opet riješi. Odnosno, da privedem ovu stvar kao jedan uokvirit, na muškarcu, na mužu je, da se ponaša poput Muavije radijallahu anhu. Muavija radijallahu anhu je bio poznat kao vojskovođa, kao mudar vladar, koji je izuzetno bio vješt. Njegov primjer spominju i nevjernici u knjigama, u historijskim knjigama. Kao jedan primjer od izuzetno mudrog i pametnog vladara. U čemu je bila njegova mudrost? U tome, kada nastane problem, da bi znao riješiti situaciju. Najlakše se odvojiti, najlakše se posvađati. Ali on bi riješio situaciju. Na koji način? A to je ono što fali muškarcu u kući. A to je kada žena zategne, ti malo popusti. Kada ona popusti, ti zategni. I to je pravo. Nemoj ići ljutnju liječi sa ljutnjom. Nervozu sa nervozom. Problem, ako ona pravi problem, ti ga rješava sa drugim problemom. Ne. Mudrost Muavije radila bilo u tome. Da bi znao popustit kad dođe problem s druge strane. Znaš, nije problem, napravit ću kompromis i tako dalje. A kada bi oni, jel, slegli se, onda bi on uspostavio onako kako treba. Ovako ide. I tako cijelo vrijeme. I zato je uspostavio hilafe da je bio, jel, jedan od najljepših primjera hilafeta koji se može brojati u uređenju države. To je bio proširen hilafet na mnoga mjesta. A to je ono što fali čovjeku u kući. Fali mu politike. Treba znati biti političar. Ne na prvu sve rješavati. Što je došlo u šerijatu da smije čovjek slagat ženi i žena čovjeku? Jedna od tri dozvoljene laži. Tri situacije kad dozvoljeno slagati. U ratu, kafirima, u pomirivanju ljudi, kad treba izmiriti dvije suprotne strane, i treći, čovjek, ženi, žena čovjeku. Hadis vjerodostojan, bilježi ga muslim u svom sahihu. Šta je smisao tog laganja? I na što se misli laganje? Laganje se misli na što? Da slaže ženi, da si dobio 500 maraka plate, a u stvari dobio 800, jel? Ne, nije to. Da joj slažeš nešto kako bi izvukao para. Ne, nije ni to. Nego čemu je laž? Složni su naši učenjaci, ono čemu su složni oko ovog? Prvo, složni su na tome da ne smije biti laž na tome da bi uzeš njen hak i njeno pravo. U tome nema laganja. A s druge strane, složni su na tome da laganje ulazi u čemu? U tome da joj kažeš lijepu riječ i izražiš, iskažeš ljubav, iako je ne sjećaš u srcu. Kako bi pridobio? Kako bi vam bio lijep, ugodan život? Znači, iako je plaho, baš ne voliš, kaži da je voliš. Ja ne znam, evo vi analizirate, što ima veći staž u braku, kad su zadnji put rekli žen da je vole? Ali ono pravo, bez laganja. Teško pitanje. A znači, dozvoljeno se lagati. Pa kada joj pet puta slažeš, ubijediš samog sebe da je voliš. A tako i njoj. Pa ne, možda je teška riječ, volim te. Ali ima druga riječ, jel? Nešto lijepo kažeš. A da ne kažemo hedija. Stvar koja osvaja srce. Stvar koja osvaja srce. Što kaže jedan, navešu jedan primjer, ružan je i smiješan, ali je dobar primjer za hediju. Kaže, brat, kupio sam svoju hanumi haljinu. Kao hediju ženu. Ona je bila među najjeftinijim. Ne znam, kod nas kad budem 5 maraka, ba tu ono je u zadnjih. Ali kaže, ja kad sam njoj dao i rekao, evo ti hanuma, ostrcaj, nek se zna i tako da. Ružno, on to prenosi ovako u priču, ali tu
Ona skače i kaže, ko majmuši. Drago njoj, drago je. Zašto ovo kaže? Znači njoj je drago, bez ova kolika je hedija. Neki je ona osret, tako da, oni su ružni iz različite, prenijem tako. Ali zaista je to tako. Pa šta nam fali kupit neku hediju i dati šanom? A Boga mi one nama je. Braćo i sestre, ove stvari sve navodim. Možda malo ovaj čudnim načinom izražavanja, tako dalje, da se malo zapitamo za naše stanje. Zaista u mnogim brakovima stanje između čovjeka i muža alarmantno. Čovjeka i ženi. Zaista alarmantno. S koje strane? Sa strane jel, da se nema više ni volje, ni živaca, ni mudrosti, ni politike da se živi zajedno. Nego se sve rješava na prvo. A to nije rješenje. Tačno je da je šerijat dozvolio, ako čovjek i žena ne mogu živjeti zajedno, da je hajr u tome da se razvedu. Da se ne bi patio i ona i on na duže stazi ili do kraja života i tako dalje. Nego, Bože, ne možete zajedno, razvedite se. Allah će dati hajr, jel, da se ona uda možda za nekog drugog ili ona ženi sa nekim drugim. Ali da treba postojati bolje. Za slijeđenje suneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, e to je ono što nam fali. I zaista treba imati volje, snage, pa vratimo se na knjige koje govori o sunetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem u ophođenju prema ženama. Ja sam braćo svjesno došao i sestre sa ovim, jel, sa ovom temom. Sa ciljem da se malo probudi i preispita ova stvar u našem životu. Jer činjenice su, nažalost, da smo po ovom pitanju daleko od onog kako bi trebalo po sunetu što mi kažemo. Po onom što nam je došlo u ovoj vjeri. Prema tome, u najmanju ruku, braćo, ako bi izašli sa ovog sjela, sa jednom fajdom ili više njih, da kada vratim se kući, nastojaću da pomažem svojoj ženi u kući. Prvom prilikom kad mognem kupit ću je hediju. A odmah ću večeras slagat nešto. Jer to je najlakše. I tako dalje, i tako dalje. Navest ove primjere. Brate, izvedi svoju hanumu. Ne možeš u restoran gdje je halal, pa možeš u lijepu njivu. Paroštiljci će neki tam našli. Prosti paroštiljar, lijepa riječ, djeca nek se igraju ako ima ih i tako dalje. To može svako od nas uraditi. A fali nam te stvari. Zašto? Zato što su žene, kako došlo u vjerodostojnom hadisu, awanun indekum. Vaše žene su zarobljenice kod vas. U hadisu došlo, bukvalno. Vaše žene su zarobljenice kod vas. Kako zarobljenice? Mi znamo zarobljena što neko ko je zatvoren, tako da jest. Pa jest tako. One su zatvorene u kući. Njihovo svijet je kuća. Žive u kući. Ako izađu i kad izađu. Po pravilu ne bi smjele izaći napisati kuću bez muževe dozvole. Ne mogu raditi šta hoće. Mora se ponašati ovako. Mora vid zarobljeništa. Ako je to tako, pa makar primijenimo malo ovo suneta što nam je došlo, jel, malo kad kažem, jel, puno nam je došlo, ali malo od onog. Pa makar nešto primijenilo od onog što smo večeras spomenuli, to je veliki hajr za naš brak. I oduljivanje života i ljepote u braku. Jer zaista je teško živjeti u braku koji se pretvori u džehennem. U smislu da jedni drugi ne mogu podnijeti. Da je čovjeku mrsko da se vrati kući jer zna šta ga čeka. I da radije ode na drugo mjesto. Osim mešćida, jel? Zato što ne bi bio u kući. I da žena voli jedva čeka da čovjek ode iz kući. Takav život je žalostan život. A treba nam da primijenimo malo sunneta da bi napravili raspoloženje u kući i da bi učinili našoj djeci ono što bi oni voljeli da imaju u životu. Pa zato molim Allaha dželešanu da nam pomogne da budemo od onih koji će slijediti sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem u njegovom vesijetu istausu binisa i hajra. Ja vam oporučujem
da prema vašim ženama činite hajr. Pa nam je pokazao kako joj, kako treba ženama činiti hajr. I Allah dž.šanu nam učinio jedno pravilo opće, wa ashiruhunna bil ma'ruf, i na najljepši način se ophodite prema vašim ženama. Sve su to šerijetski tekstovi koje treba spustiti u stvarnost. Pa molim Allah dž.šanu da nam dadne teufika i snage da budemo bolji nego što jesmo. Subhanak Allahumma.